Miroslav Mićanović. Kredenac. Jednostavan, u svjetlo-zelenoj nijansi, na glavnom zidu ljetne kuhinje. Gornji otvoreni prostor za tanjure i čaše, za staklo, obično i svečano za goste. Donji zatvoreni dio za pribor, za veliko i malo posuđe, tjesteninu i kruh, za boce, za mrak. Uzimanje i slaganje, preslagivanje pamćenja, prošlosti, ruku, lijeve i desne strane, za buduće, za plakanje kad nitko ne vidi ili dok je sve u kuhinskoj pari, brizi i nepotrebnom strahu. Jednostavan, u svjetlo-zelenoj nijansi, na glavnom zidu ljetne kuhinje. U čekanju da se otvore vrata i dođu gosti. Proljeće u vrtu. Ljeto u dvorištu. Ljeto na cesti. Jesen za ubojstva i zima za odlazak. Ostavljen u podrumu sjevera, za alat, za šutljivi krumpir u vrećama. Zaboravljen i mijenjan za nešto. Za što?